mijenjati, smanjivati, rezati? Pa da, mislim generalno da, da je dobro da o tome govorimo jer je očito da ima puno prostora za napredak. Mislim da je u redu da ljudi koji, saborski zastupnici i općenito dužnosnici koji nisu iz Zagreba, da dobe naknadu u smislu kao što je do sada do 2500 da si mogu riješiti pitanje stana i ako žele nešto bolje od toga, ako žele velike stanove u Jurišićevoj, da si sami nadoplate. Što se tiče putnih troškova o kojima se isto govorilo, mi držimo iz zeleno-lijevog bloka da bi trebalo puno bolje kontrolirati da li su ti putni troškovi vezani u saborski rad. Dakle, da bude jasno da ako se oni stvaraju, da su zaista vezani u saborske sjednice, jer ima primjera gdje se isplaćuju veliki putni troškovi, a ljudi su zaista malo sudjelovali u saborskom radu. To je jedna stvar. Druga, isto kao zeleni, mi držimo da se ne bi zapravo uopće trebalo financirati putovanje avionom ako je relacija bliže od 600 km. I još je nešto, ja mislim, jako važno tu za reći. Dakle, u redu je da se na neki način nadoknade pojačani troškovi ljudima koji žive izvan Zagreba. Ali isto tako bi trebalo razmišljati o tome da ta vrsta nadoknade, odnosno privilegije, bude barem koliko toliko usklađena sa onim što dobivaju drugi građani. Ja znam za primjer, to je zato što sam sama te struke, kako žive specijalizanti i specijalizantice koji nisu iz Zagreba medicinske struke, gdje vam se sve specijalizacije u većem svom dijelu odvijaju u Zagrebu. I vi kad ste specijalizant ili specijalizantica, što su obično rane 30. kad ljudi već imaju mnogi familije i tako dalje, specijaliziraju za Dubrovnik, za Požegu, za Osijek, oni dolaze u Zagreb, nitko im ne plaća stan. Dakle, sami moraju pronaći smještaj, imaju plaćice od 1000 eura, dakle 7,5 tisuća kuna je osnovna plaća specijalizanta i nitko im to ne nadoknađuje. Dakle, takve velike razlike između građana koji nisu dužnosnici i onih koji jesu, ja mislim da nisu primjerene i da to isto tako treba imati u vidu, plus da bi i saborski zastupnici sami trebali težiti tome da služe kao primjer i ne primjer koji može, što je moguće više toga ugrabiti, nego kao primjer toga da se može služiti kao primjer građanima u smislu da misle na javni novac, dakle da misle na štednju javnog novca, pa i kad dođe do njihovih primanja. Mislim, mi imamo sreću tu, recimo, da smo i svi iz Zagreba, ali zaista nitko od nas ne uzima nikakvu nagradu. Dapače, mislim da je dobrom dijelu našeg kluba da su primanja pala u ulaskom u Sabor. Evo i meni osobno, jer su liječničke plaće bolje od saborske. Što je sa naknadom za ovaj? Pa mi držimo da bi se to trebalo ukinuti, jer da ove, dakle, plaćanje stana i plaćanje putnih troškova zapravo nadoknađuje eventualno povećane troškove koji se stvaraju nakladom sa tim odvojenim životom i naravno držimo da ljudi koji ne žive odvojeno od svoje obitelji nikako ne bi trebali primati tu nakladu, iako ona ne specificira točno da, mislim, iako je taj propis dozvoljava to sada, mislimo da je to veliki propust. Pa evo, ovo su sad prvi razgovori, ali da, mi ono jasno kažemo kako to stvore. Da, mislim za početak da, dakle trebalo bi jasnije definirati ako će ta naknada ostati, ali evo ja ponavljam, mi držimo da ako vam dakle, država, odnosno porezni obveznici već plate stan u gradu u kojem radite i ako imate plaćene putne troškove za odlazak do toga grada, da nemate de facto pojačane troškove kojima bi se još trebalo kompenzirati to da recimo vaša žena i djeca žive u drugom gradu. Ali ako ostavite naknade za odvojeni život, onda bi ju trebalo definirati da vam zaista obitelj mora živjeti u drugom gradu i da ste zaista odvojeni od njega.